Otac Pio je posebno volio prizor božićnih jaslica, koje je zapravo podrijetlo jaslica, saznaćemo u današnjem videu. O dođi stvorče duše svet, pohodi duše vjernika. Hvaljen Isus i Marija, ja sam Vid Milković i predstavljam YouTube kanal Stopama Padre Pia. Ovaj redovnik, kapucini čudotvorac, i danas čini mnoga čuda i zagovara nas kod Gospodina. Ako vi, član vaše obitelji ili prijatelji, trebate zagovor ovog moćnog sveca, pratite ovaj kanal, preplatite se i kliknite zvono podsjetnika. Lajkajte i podijelite naše videe s vašim prijateljima i članovima obitelji. Zahvaljujemo svima koji su se do sada uključili u apostolat Voljena djeca Padre Pia. Zbog vaše velikodušnosti, ovaj kanal i apostolat i dalje rastu. Više o apostolatu i kako nam možete pomoći saznajte u poveznici ispod ovog videa. Mnogi od vas znaju da je Otac Pio gajio veliku pobožnost prema prizoru jaslica u božićno vrijeme. Štoviše, zahtijevao je da jaslice u crkvi budu postavljene nasuprot njegove ispovjedovnice. Dok sluša ispovjedi, ponekad i 12 sati dnevno, mogao je sjediti, gledati i meditirati prizor jaslica. Ali odakle zapravo potiču jaslice? Moramo se vratiti u godinu 1223. utemeljitelju Franjevačkog reda, Oca Pija, svetom Franji Asiškom. Sveti Franjo je upravo stigao u samostan braće u malenom gradiću Grećo u Italiji. Dugo je želio proslaviti Božić na nov i drugačiji način. Želio je tu unutarnju radost podijeliti s drugim ljudima, jer za njega je to bio najvažniji blagdan u godini, rođenje Krista koji je navijestio naše spasenje. Tako je Sveti Franjo zamislio jednostavnu ideju kako bi se u svima pobudila ljubav i divljenje prema malenom djetetu Isusu. Želio je da se božićna ponoćna misa, ponoćka, slavi u prisustvu realističnog prikaza skromne špilje ili betlehemske štalice. Sveta misa služena je u špilji na litici. Unutar te špilje postavljene su prve jaslice. Sveti Franjo je rekao: želim obnoviti uspomenu na onu bebu koja je rođena u Betlehemu. Svojim tjelesnim očima vidjeti što više moguće nelagodu djetetovih potreba, kako leži u jaslicama i kako je, dok su Vol i magarac stajali, odmarao na sjenu. Prvo je uredio maleno korito za sjeno kojim su se hranile životinje, a zatim je organizirao da se Vol i magarac dovedu do tog mjesta. Neki kažu da su te jaslice bile dodatno ukrašene figurama Marije i Josipa, no za to nemamo povijesni dokaz. Sveti Franjo je bio oduševljen kada je vidio da je sve pripremljeno kako je tražio i zamislio. Mnoštvo braće iz bližnje i daljnje okoline spustilo se u grad Grećo, a zatim su se zajedno s lokalnim stanovništvom okupili te večeri na ponoćku. Uz svijeće i baklje, svjež noćni zrak, svjetlo koje se odbijalo na snijegu koji je upravo počeo padati, zvuci molitvi i pjesama koji su odjekivali stjenom i šumom, tako da je čak i priroda zračila radošću posebne božićne noći. Kažu da je šuma odzvanjala od glasova gomile, a stjene su odgovarale jekom na njihovo slavlje. Sveta misa je slavljena u ponoć na oltaru koji je bio izgrađen i podignut nad jaslicama. Za ovo posebno misno slavlje, Sveti Franjo Asiški bio je obučen kao đakon i pjevao je evanđelje. Nakon toga je propovijedao vrlo dirljivu propovjed koja opisuje prvi Božić i skromno okruženje. Trenutak u kojem su Josip i Marija gledali rođenje Sina Božjega. Još se jedna stvar dogodila tijekom ove svete mise. Giovanni Villeta doživio je viziju u kojoj je vidio bebu kako leži u koljevci mirno snivajući. Tada je vidio Svetoga Franju kako mu prilazi i uzima ga u naručje. Probudio je našega Gospodina iz sna. I to je na neki način simboliziralo misiju Svetoga Franje. Maleni Isus, kojega su mnogi zaboravili u svojim srcima, on je ponovno oživio. Te divne večeri dogodila su se mnoga čuda. Čudesna ozdravljenja bolesnih, pa čak i ozdravljenja životinja koje su pojele sjeno iz jasli. Zahvaljujući Svetom Franju i danas i mi u svojim domovima imamo jasle. Ne dopustimo da prođe božićno vrijeme, da na kratko ne ostanemo u tišini i ljepoti tog prizora. Po uzoru na Svetoga Padre Pia i mi nađimo vrijeme kada ćemo meditirati taj divan prizor i tu divnu stvarnost rođenja našega Spasitelja.
Ako ste novi na kanalu, provjerite jeste li se preplatili i kliknite zvono podsjetnika. Nastavite gledati i slušati naše druge priče. Također na našoj web stranici, čiju poveznicu možete naći u opisu videa, možete upisati svoje molitvene nakane za sljedeću svetu misu koju će svećenik služiti na nakane svetoga Padre Pija i vaše nakane. Oče Pio, moli za nas. In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e